ne tema. Krasa je neologizam. To je tema i to sva je najvažnija tema za Hrvatsku, ne za Sloveniju. Užasno ozbiljna tema, to mora imati sve pravosudni epilog, to su dokaze, dakle, to nisu nikakve kompoziti, nikakve imaginarne kreacije, to se dogodilo. Na takvim dokazima su, recimo, bivši zagrebački gradonačelnik išao u istražni zatvor mjesecima, to su protupravne radnje, očito tužiteljstvo, odnosno Europski ured u ovom slučaju priprema teren pa to pušta u javnost, mislim moram to reći potpuno jasno. Dakle, to obrani nije u interesu, ako uopće imate dokaze. To su dokaze, to su materijalni dokazi na sudu. Znamo kako je sudska i praksa pravosudnog progona bila u Hrvatskoj zadnje 15 godina i na to moramo dobiti odgovor. Ja sam rekao da mi nezamislivo da u mojoj vladi koje 4 godine sa jasnim i velikim mandatom upravljala Hrvatskom, dva ministra na takav način razgovaraju. Nije bilo ni jedne takve, niti usporedive korupcijske afere, ali ovo meni ukazuje naprosto na jednu otmicu države. Dakle, netko je oteo državu i smatra da je svako javno poduzeće njegovo leno na koje može raspoređivati svoje kvetove. To tako funkcionira već 20. To tako funkcionira oduvijek u Hrvatskoj. Nadao sam se i vjerovao da smo napredovali, nismo. Mi smo puno zađeni kao pravna kultura u Hrvatskoj. Ljudi smatraju da je to pripada. Da mogu svog Nečaka, Sričevića, Šuru zaposliti u Hrvatskim šumama i u kanalizaciji jer su na vlasti. Dakle, nažalost, to je najvažnija tema u Hrvatskoj u ovom trenutku i ona mora imati svoj javni i pravosudni epilog. Ti ljudi su to radili u realnom vremenu, to je izuzeto kao dokaz, taj dokaz će sud prihvatiti. Ako ga ne prihvati, ne prihvati ga. To će izazvati bijes javnosti jer svi znamo da je to istina. Ovdje se radi o tome da nitko ne upire prstom u premijera kao osobu koja je to radila, ali idemo vidjeti li je bio pokrovitelj. Ili je li to tolerirao sustav. Uvijek ista priča o zemlji. Ništa se promijenilo nije. I to me kao hrvatskog građanina obezdušuje. Pozivam i dušu. Mislio sam da se to događa manje, događa se više na tim vrstima.